jedan od najvažnijih izbora u životu svakog čovjeka je izbor zvanja što će raditi. Najvažnije je da radite ono što volite, u čemu uživate, jer ako radite ono što morate da bi živjeli, onda ste sebe osudili na robiju. Tvrtku Magdis osnovao sam krajem 1993. godine. Nakon desetaka godina rada u Plivi, htio sam svoje znanje i iskustvo pretočiti u proizvode koje znam raditi i onda sam osnovao svoju tvrtku. Dakle, poslovni plan je bio raditi kvalitetnu, prirodnu kozmetiku, a da bude pristupačna da ju ljudi mogu kupovati. U tvrtci je danas zaposleno 43 ljudi, od toga je 1/3 visoko stručno obrazovanih, a ostale 2/3 su srednja školska sprema raznih profila. Moj sin je suvlasnik tvrtke i on je direktor tvrtke, dakle mladi menadžer koji vodi tvrtku, upravlja njome zadnjih 3-4 godine. A ostali članovi su uključeni u rad tvrtke više kao pokusni kunići. Kad god nešto novo napravimo, onda supruga, unučad i ostali isprobavaju takve proizvode. Osnovni način financiranja je vraćanje sve dobiti u posao. Sigurno 95% dobiti se vraća u razvoj, dalje u proizvodnju. 2010. godine kriza se naravno reflektira na naše poduzeće, padaju nam prometi i prihodi od dodataka prehrani koji su nam do tada bili core biznis. Okrećemo se nečem novom, nečem gdje vidimo poduzetničku priliku i popunjavamo rupu na tržištu kozmetike. Znači, biobaza je visoko kvalitetan prirodni proizvod, kozmetički, po cijeni koju si možete priuštiti. Trudimo se kod razvoja i kreacije proizvoda koristiti što više možemo biljke mediteranskog podneblja i, ajmo reći, hrvatskog podneblja, da vi na biobaza stranici možete poslati zahtjev za uzorkom i da će on stići na vašu adresu, da jednostavno želimo dati do znanja kupcu da je on u našem fokusu. Mi nismo klasična proizvodnja na hrvatski način, jer mi planiramo, ali planiramo samo globalno. Svaki mladi poduzetnik bi morao se primiti i raditi ono što voli. Ono gdje ima interesa, ne gdje trenutno vidi novac. Novac treba biti samo sredstvo koje dolazi, a cilj je baviti se strukom, raditi ono što volite i onda je novac posljedica onoga što radite.